Ono što je nama prioritet svakako je sigurnost svih naših mještana, pa tako smo evo i prošle godine u suradnji sa Dobrovoljnim vatrogasnim društvom nabavili jedno novo navalno vozilo, gdje je naravno najveći suport je dala općina Beretinec, tako da evo to je nešto za zaštitu naših mještana i njihove imovine. Zatim dosta smo ulagali u cestovnu infrastrukturu, mnoge prometnice su asfaltirane, nešto u suradnji sa Županijskom upravom za ceste, čime ovim putem i zahvaljujem Varaždinskoj županiji i upravi, a dosta prometnica je i asfaltirano od strane općine Beretinec. To su manje više sve neki projekti koje smo prijavljivali na određene fondove i na razne natječaje naših ministarstava, gdje smo evo uspješno bili prihvatljivi korisnik i nakon toga smo uspješno i te projekte sami realizirali. Saniramo razna klizišta, ono sve što danas naše mještane muči, nastojimo tu problematiku rješavati, tako da evo, vjerujem da smo u tome uspješni. Puno je tu mjera programa od stambenog zbrinjavanja, od uvođenja dodatnih pomoći za naše umirovljenike, tako da je to nama također jedno vrlo bitno područje. Prijavitelji smo bili i na ministarstvo vezano za cestovnu sigurnost, gdje smo, to je ova žila kucavica od Poljane, Biškopečke, Beretinca i prema Črešnjevu. U Črešnjevu, nažalost, nije bilo ni jednog pješačkog prijelaza. To je prometnica putem koje djeca idu i prema našoj područnoj školi Črešnjevo. Tako da smo to prijavili na Nacionalni centar za sigurnost. Dobili određena također sredstva gdje smo postavili jednu kameru za nadzor brzine. Taj promet, moram reći, se evo vidljivo smanjio. Znači, nema više takvih brzina na toj prometnici i obilježili sa dva nova pješačka prijelaza. Tu je također evo i uređenje Trga hrvatskih branitelja, znači također na tom trgu cirkuliraju i djeca i roditelji, tamo je kao što znate i sam vrtić i ljekarna i općinska zgrada, tako da to je nešto evo što mi pokušavamo urediti sve nekako smisleno. Imamo i naše groblje gdje potpornim zidom proširujemo groblje, dobivamo jedan novi plato, tako da evo vodimo u svim segmentima brigu. Rješavamo i optiku, znači brzi internet. Tu je još i općina Vidovec i evo, projekat je pri samom kraju. Proslava je uvijek evo vrlo interesantna svim našim mještanima, našim udrugama. Mi tu involviramo, znači, sve naše aktivne članove, znači kroz naše udruge. Zajednički radimo na programu i ove godine smo također pripremili zanimljiv program. U sklopu toga također obilježit ćemo i 90 godina našeg dobrovoljnog vatrogasnog društva Beretinec. Evo i to navalno vozilo je jedan, ajmo tako reći, samo naznak da se dobro radi i da ulažemo u tu sigurnost, tako da ćemo onda 13. imati tu jednu svečanost pod visokim pokroviteljstvom Hrvatske vatrogasne zajednice. Biće puno vatrogasaca, puno naših prijatelja, drugih društava. U subotu ćemo imati jedan koncert, evo veliki šator Varaždinske županije na nogometnom igralištu Beretinec, gdje će biti koncert Lidije Bačić, predgrupa će biti Luđaci, tu naši lokalni dečki, i u nedjelju ćemo imati kotlić našeg kulturno-umjetničkog društva. To je već jedna tradicionalna manifestacija gdje naše udruge, naši prijatelji rade određene kotliće, znači degustacija hrane, pića, i bude stvarno lijepo, bit će na puhanci za naše najmlađe. Samo se evo nadam lijepo vremenu i da to sve skupa lijepo i sigurno odradimo.